Pripadnici Federalne uprave policije danas su opet u Drvaru. Nakon što su prošle sedmice izuzeli određenu dokumentaciju iz zgrade općine Drvar, pretresli su i druge lokacije koje se dovode u vezu sa krivičnim prijavama protiv lokalnih političkih čelnika. Prijave je podnijela grupa Drvarčana koji već mjesecima na talasima ilegalnog radija Crni bombarder diže svoj glas protiv, kako kažu, kriminala, nepotizma i korupcije u Drvaru. S njima su u svojstvu svjedoka razgovarali istražitelji. U zgradi Drvarske općine sve je mirno. Pripadnici Federalne uprave policije po nalogu kantonalnog suda iz Livna obavili su ovdje svoj posao. Odnijeli su sve ono što je bilo naznačeno tamo da je potrebno da se traži i sada će vjerojatno slijediti epilog svih tih aktivnosti. Lukač tvrdi da su Fupovci odnijeli dokumentaciju vezanu za krivičnu prijavu podnijetu prije više od godinu dana u kojoj se on sumnjiči da je oštetio financijsko poslovanje i budžet općine. Prijavu su podnijeli simpatizeri Crnog bombardera. Već četiri te krivične prijave su, ili pet, čak možda i pet, ali mi imamo informaciju za četiri, sigurno su već ušle u rad. Sam dolazak federalne policije u opštinu i čačkanje po ladicama kako u tužilaštvima, tako i u opštini, nadamo se da će zaista eto, taj naš rad uroditi plodom. Grupa Drvarčana na ilegalnom radiju mjesecima poziva na legalnu borbu protiv diktature lokalne vlasti koju okrivljuju za surovu drvarsku realnost. Nema posla, nema rada, bježe ljudi, odošle mlazi, nema, već pušta čaši. Godinama Drvarčane opterećuju brojne sumnje. Da je najviše para ušlo poslije rata, da je ušlo u Prijedor i u Drvar, da su to neke ogromne cifre. Gdje su nestale, Bog dragi zna. Rijetki su to smjeli javno pitati. Najglasniji u tome je postao ilegalni radio Slobodni Drvar, koji radi bez dozvole, pa mu je RAK zabranio emitiranje programa. Nakon toga je ta medijska gerila izvještavala sa skrovitih lokacija iz šume oko Drvara, a sada ih pokušavaju ušutkati ometačima. Međutim, taj radio kojeg nazivaju Crni bombarder sada maksimalno koristi internet, ali najveći broj Drvarčana, pogotovo onih starijih, s nestrpljenjem čeka da prestanu smetnje na frekvenciji 107,1.